19. sati, dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Ja sam Vlado Marić, ovo je Vijest dana. Dva dana uoči prosvjeda i kontraprosvjeda u Republici Srpskoj, oporba i vlast o opasnosti od neredima. Savez za promjene mora mijenjati svoju predviđenu rutu kretanja. Ovo su i ostale vijesti koje su obilježile dan. Što se događa u Univerzitetskom kliničkom centru u Sarajevu? Vrsni liječnici napuštaju svoja radna mjesta. U procesu su stotine tužbi radnika zbog kršenja prava, nedostaje lijekova, pacijenti ih sami kupuju. Večeras u Dnevniku prvi dio priče. Umjesto rezultata popisa, prijedlozi za prolongiranje roka, negoduju i stranci i predsjedatelj vijeća ministara BiH. Oproštaj od najmilijih. U Bratuncu 10. kolektivna dženaza, ukopano 13 bošnjačkih žrtava. Poručeno da je pokajanje kojeg nema uvjet za budućnost. Tuga je žalost, bol, 20 godina, naša sam ga nisam ukopala. Teško mi je, teško. Odvjetnik Faruk Balijagić, koji je optužen za poticanje na ubojstvo, neće biti izručen BiH, već će mu biti suđen u Hrvatskoj, kaže za N1 njegov branitelj Birne Sajanović. Nastavljene su međusobne optužbe vladajućih i oporbe u RS-u, no prosvjeda će u subotu biti. Strah od mogućih nereda povećan je nakon jučerašnjih izjava srbijanskog premijera Aleksandra Vučića. Najviše se u Banjoj Luci danas polemizira o tomu tko će snositi odgovornost za eventualne incidente, kao i o tomu odakle bi ekstremisti o kojima se govori mogli da dođu. Predstavnici Saveza za promjene priopćili su da su im iz policije Republike Srpske zatražili da promijene rutu kretanja nakon prosvjeda najavljenih za subotu 14. svibnja u Banjalučkom parku. Istom trasom, ali u suprotnom smjeru, kretat će se pristaše vladajuće koalicije. Uživo je s nama naša Anđelka Marković. Anđelka, što kažu u policiji? Kakva je sigurnosna procjena stanja za subotu? Pa, Ministarstvo unutrašnjih poslova će biti to koje će donijeti konačnu procjenu kada je u pitanju bezbjednost na ova dva skupa najavljena za subotu. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova danas se nisu oglašavali u javnosti. To su ostavili za sutra u 11 časova. S tim da ministarstvo, ukoliko ocijeni da je visoko rizično da se održe oba skupa u subotu u isto vrijeme, mogu donijeti odluku da se zabrani izlazak na ulice. Iz ministarstva su danas, nakon što su održali sastanak sa predstavnicima Saveza za promjene, rekli su nam da je zabranjeno kretanje protestne šetnje od parka Mladen Stojanović do trga Krajine. Naveli su da je razlog tome zato što i vladajuća koalicija ima u planu da organizuje istu šetnju istom trasom, samo u suprotnom smjeru. Anđelka, dakle, oporba mora mijenjati svoju rutu prosvjeda. Što još poručuju? Pa oni su danas rekli da nisu sigurni uopšte da li će biti te protestne šetnje, ali da će sutra do 11 časova svakako MUP-u dostaviti drugu putanju kojom bi se mogli kretati ukoliko ipak odluče da idu u protestnu šetnju. Također iz Saveza za promjene danas su rekli da oni, u stvari lideri NDP-a i PDP-a koji su danas bili na sastanku sa predstavnicima MUP-a, su rekli da oni nemaju informacije o tome da će dolaziti neke ekstremističke grupe u Banja Luku. Ali kažu i da ne sumnjaju saznanja koja je juče iznio Mladen Bosić, a to je da će doći ekstremističke grupe iz Srbije. Ministarstvo unutrašnjih poslova smatra da trasa koju smo mi najavili može biti problematična i navodno su oni zabranili nama kretanje tom trasom, jer je SNSD, odnosno Milorad Dodik, lično su najavili potpuno identičnu trasu, samo iz suprotnog smjera. Ako se nekom nešto desi na mirnom okupljanju građana Republike Srpske, ako se neko zakašlje ili mu fali dlaka s glavi, odgovornost će biti isključivo na jednom čovjeku, Miloradu Dodiku. Jer je on sve ovo zakomplikovao svojom besmislenom, suludom politikom i stvaranjem potpuno bespotrebnih tenzija koje u stvari režira upravo on sa jednom grupom ljudi oko sebe.
Iz opozicije su danas rekli da vlast opstruiše dolazak građana na proteste, te da oni ucjenjuju sve zaposlene u javnoj ustanovi da moraju doći zapravo na miting podrške. Sa druge strane, Milorad Dodik je rekao da bi Mladen Bosić trebao demantovati sam sebe zbog toga što je rekao da ekstremističke grupe dolaze iz Srbije, jer Dodik smatra da u Srbiji nema ekstremističkih grupa. Danas je držao pres i potpredsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Nebojša Radmanović, koji je rekao da su protesti zapravo instruisani pojedincima iz dijelova međunarodne zajednice, te da je njihova podloga zapravo u govoru turskog premijera u tehničkom mandatu Ahmeta Davutoglua, koji je prije nekoliko dana boravio ovdje u Banja Luci. Mislim da treba polako smiriti sve. Bosić mora da demantuje to vrstu priče, ali Srbije nema ekstremista koji dolaze ovdje. To je osim OVK na prostoru Kosova. I u tom pogledu Bosić je zabludan ako misli da zaista tako. A žao mi je što je dao šlagvort, uzmite danas medije u federaciji, pa vidite da je to njegova izjava jedu dočekan kao dokaz svih njihovih laži i prethodnih 20 godina. Zbog najave da bi iz Srbije mogle stići ekstremističke grupe, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Dragan Mektić kontaktirao je ministra unutrašnjih poslova Srbije Nebojšu Stefanovića. Ovaj mu je rekao da nema, u MUP-u Srbije nema saznanja da bi te ekstremističke grupe mogle doći u Banja Luku, te da ukoliko dođu do tih saznanja da će oni to spriječiti. U ovom trenutku ne postoje indicije da će neke organizovane grupe ići u Republiku Srpsku, ali policija inače preduzima sve mere iz njene nadležnosti da spreči takvu vrstu organizacije i nećemo dozvoliti da bilo ko, da li je kriminalac, da li je neki ekstremista, ode u Banja Luku i da odavde pokušava da izazove neke nemire ili da lomi, da pali, da ruši, bilo šta slično radi. Reagovao je i patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej, koji je pozvao sve političke aktere da ne izlaze na ulicu, već da postignu svoj međusobni, kako je rekao, bratski dogovor. Međutim, za sada nema odustajanja. Vladajuća koalicija najavljuje da će u Banja Luku stići i do 30.000 građana, dok iz opozicije najavljuju da oni očekuju na protestima i do 10.000 građana. O subotnjim prosvjedima i kontraprosvjedima iz Banja Luke izvijestila Anđelka Marković. Mnogi smatraju da je dolaskom Sebije Izetbegović na čelo kliničkog centra u Sarajevu ovom ustanovom vlada strah. Vrsni liječnici napuštaju svoja radna mjesta, u procesu stotine tužbi radnika zbog kršenja prava, nedostaje lijekova, pacijenti ih sami kupuju, a smanjuje se i kapacitet klinika od ključnog značaja i nitko više ne zna koja pravila i za koga vrijede. Tako tvrde rijetki koji su pristali govoriti o zbivanjima na kliničkom centru za našu televiziju. Slijedi tek prvi dio priče. Ukidanje zlatnog sata jedna je od prvih reformskih odluka doktorice Izetbegović. Tretman kojim se u prvom kritičnom satu infarkta spašava život pacijenta bez kasnijih posljedica i komplikacija. Metodu primjenjuju Tuzla, Mostar, ali ne i Sarajevo. Ljekari u strahu, nedostatak materijala, lijekova, zaključane sale. To je krajem aprila preživio i Enver Puška. Preživio je i infarkt, zahvaljujući prijateljima i tuzlanskim ljekarima. Meni su prijatelji uzeli kardiomodul. Prijatelj doktor je rekao da ovdje su mi slabe šanse da preživim. I onda kasnije kad su mi uradili taj stent u Tuzli, većina ljekara s kojima sam razgovarao kažu da sam ostao, da bi mi život bio ugrožen i najvjerojatnije ne bi bio živ. Ovo je odluka o ukidanju zlatnog sata. Obrazloženje je nedostatak ljudskih resursa jer ugovori na određeno nisu produženi za 4 tehničara koji su prošle godine 3 mjeseca proveli obučavajući se za taj posao. Iako je u javnosti obrazloženje bilo da projekat nikada nije zaživio, što u sindikatu tvrde nije baš tako. Sada se, kažu, klinika koja je pružala te usluge raspada, preostali radnici su prebačeni u druge klinike na ispomoć bez adekvatnog znanja iz tih oblasti. Kako je novi menadžment odlučio da nema prekovremeni sati, nema nikakvog dodatnog plaćanja osim osnovne plate, sada ne možemo te radnike ni pozvati, ni od kuće. I onda će se desiti da pacijent koji je iza radnog vremena doživio infarkt bilo kakav, neće moći biti adekvatno zbrinut. Takav pacijent će naravno imati oštećenje srca. U ovom obrazloženju stoji kako klinički centar ne raspolaže reagencima, te je nemoguće vršiti analize za različite vrste virusa, zbog čega je to tako nije poznato jer menadžment na naše upite ne odgovara. Neki pacijenti sami kupuju lijekove, što pokazuju i ovi računi od oko 700 maraka. Zavod zdravstvenog osiguranja bi trebao refundirati novac, ipak. Ja sam odvojio od svoje plate
za zdravstveno osiguranje, a sad ću morati kupiti lijek, pa će veliki procenat tih pacijenata u stvari neće ni tražiti sredstva, a oni koji traže dobit će ih, ali nekad. Pa ćemo to odgađati i taj ćemo dio troškova zdravstva u stvari opet prebaciti na pacijente. Umjesto da napredujemo, mi nazadujemo. Mi mnoge funkcije koje smo radili prije godinu dana trenutno ne radimo. Transplantaciju bubrega, zlatni sat u kardiologiji, vrlo malo radimo transplantacije koštene srži, vrlo malo radimo RCP, razumijete? Znači, puno stvari, da ne govorim o ablaciji retine, mislim, znate, tako ima 1000 još stvari. Klinički su već napustili Nenad Vanis i supruga Selma, Senka Mesihović-Dinarević, njen brat Rusmir Mesihović, oftalmolozi bračni par Kačić, Goran Akšamija. Na klinici za psihijatriju i neurologiju samo su telefonski obaviješteni doktori koji su položili specijalistički ispit da im je istekao njihov ugovor, a njihov ugovor jeste bio na određeno do polaganja specijalističkog ispita, ali ugovoru stajalo da će morati raditi još 4 godine za našu ustanovu. Donose se neke poluformalne odluke u smislu eksperimenta, pokušaja, tako dalje, da niko nije napisao nikakav zvaničan dokument na koji način će se raditi, zašto će se raditi, koliko će se raditi. Ja sam naučen kao staro vojno lice da u principu ima pravilo obezbijedi pa naredi. A registra ljekara nema, ko će naslijediti one koji odlaze u penziju, ali i one koji očito od nesređenog sistema bježe u privatne prakse ili čak izvan granica Bosne i Hercegovine. Čak su 2 tehničara obučena za ukinuti tretman Zlatni sat dospjeli već do Njemačke. Adisa Ibrahimović, N1 Sarajevo. Jesu li građani koji žive i rade u inozemstvu rezidenti ili ne? Kako dogovora i dalje nema, statističari predlažu da se mijenja zakon i produlji rok za objavu rezultata popisa stanovništva. Predsjedatelj Vijeća ministara Denis Zvizdić statističarima poručuje: radite svoj posao i ne prebacujte odgovornost. Odgoda nije dobra ideja i popis ne bi smio biti pitanje politike. Popis stanovništva i domaćinstava treba biti finaliziran i rezultati objavljeni bez daljnjeg odlaganja, kazali su za N1 iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Slična poruka i iz OHR-a. Pozivaju vlasti da pronađu rješenje. A predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koji boravi u Strasburu, kaže: pomjeranje rokova nije dobra ideja. U razgovoru sa mojim sugovornicima ovdje nisam vidio da je ta ideja o prolongiranju datuma za objavljivanje popisa naišla na pozitivno razmišljanje ili na prihvatanje takve ideje. Svi sugovornici smatraju da popis treba što prije biti objavljen u skladu sa zakonom i sa evropskim standardima kako bi bio kompatibilan sa njihovim statističkim podacima. Dok je popis na čekanju, istraga traje. Uskoro bi se moglo oglasiti državno tužilaštvo. Provjere se vrše, svjedoci ispituju, a posljedice neobjavljivanja rezultata po državu mogle bi biti višestruke. Bosna i Hercegovina riskira i svoj evropski put. Stavljamo na čekanje i ekonomski napredak, a na čekanju su i sve analize, strategije koje bi se radile na osnovu rezultata popisa stanovništva. A kasni se jer nema saglasnosti o tome ko su rezidenti u Bosni i Hercegovini. Državna i entitetske agencije imaju različite stavove. U stvari vraća se sve na početak, da entitetski zavodi učestvuju u izradi jedinstvenog programa, a da agencija, znači u skladu sa zakonom, utvrđuje takav program. Državna agencija zato traži produženje roka. Tvrde imaju podršku Eurostata. Federalna se protivi. Ovo se ne smije desiti, bio bi presedan. Agenciju za statistiku Bosne i Hercegovine Federalni zavod je kontinuirano upozoravao da do ovoga ne dođe. I da se rok produži, hoće li se statističari dogovoriti ako već do sada nisu? Pa, evo sad, ostavim reći da nećemo. Ja kažem da hoćemo, donijet ćemo to i ukoliko se dogodi produljenje roka za objavu rezultata popisa, mi ćemo držati se tih rokova. Garancije ipak nema, a podsjetimo, popis je koštao 50 miliona konvertibilnih maraka. Jasmina Demirović, N1 Sarajevo. Predsjedatelj Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić u Strasburu se sastao sa brojnim dužnosnicima Europske unije, a danas se obratio i Odboru za vanjske poslove Europskog parlamenta, gdje je odgovarao i na pitanja europarlamentaraca. U obraćanju Zvizdić je naglasio kako je BiH posvećena europskoj perspektivi i da je pristupanje Uniji glavni vanjsko-politički prioritet, osobito u uvjetima poljuljane ekonomske slike i porastom prijetnje od terorizma koji sve više poprima globalne razmjere. Moram kazati da je moj optimizam posle ove posjete dodatno i povećan i ojačan stavovima
dužnosnika evropskih institucija sa kojima sam razgovarao i koji su potpuno jasno i nedvosmisleno dali svoje izjave koje jačaju poziciju Bosne i Hercegovine i daju punu podršku na našem daljem putu ka evropskim integracijama. Ostanite s nama, u nastavku Dnevnika saznajte. Ratnom pomoćniku ministra policije Hrvatske Tomislavu Merčepu nepravomoćno 5,5 godina zatvora zbog ratnog zločina nad srpskim civilima na području Zagreba, Pakraca i Kutine krajem 1991. godine. Odvjetnik Faruka Balijagića Mirne Sajanović potvrdio je za N1 da je njegov klijent jutros izašao pred istražnog sudca u Rijeci zbog podnesenog zahtjeva Državnom odvjetništvu Hrvatske i Ministarstvu pravosuđa te zemlje da mu se sudi u Hrvatskoj za slučaj koji se u Sarajevskom županijskom sudu vodi protiv njega i njegovog sina Ade Balijagića. Sarajevsko tužiteljstvo podiglo je optužnicu protiv Faruka i Ade Balijagića zbog osnovane sumnje da su kao suizvršitelji počinili kazneno djelo poticaj na kazneno djelo ubojstva, teško kazneno djelo protiv sigurnosti ljudi i imovine i kazneno djelo razbojništva. Odvjetnik Balijagić je napustio BiH 4. travnja i zatražio da mu se proces vodi u Hrvatskoj čiji je državljanin. U okviru priprema za redovito šestomjesečno izvješće Vijeću sigurnosti UN-a, glavni haški tužitelj koji boravi u BiH danas se sastao sa državnim ministrom pravosuđa. Bramerc je iskazao značaj postizanja dogovora o uspostavi višeg suda u BiH. Akcentirao je potrebu rješavanja predmeta ratnih zločina koji su još otvoreni uz dodatno unapređenje suradnje sa državama u susjedstvu na procesuiranju predmeta koji su iz Haga proslijeđeni pravosuđu BiH. Zaključeno je da je jedan od glavnih problema na kojima treba raditi ustaljena praksa sudova u BiH da kazne izriču prema različitim kaznenim zakonodavstvima. Bramercu su prezentirani rezultati rada tužiteljstva BiH u procesuiranju predmeta ratnih zločina kao i planirane aktivnosti. Bramerc se danas sastao i sa predstavnicima udruga proisteklih iz rata iz Republike Srpske. Predstavnici žrtava rata iz ovog entiteta nisu bili zadovoljni odgovorima glavnog haškog tužitelja o pitanjima u svezi sa procesuiranjem ratnih zločina nad Srbima i procesom traženja nestalih Srba u BiH, izjavio je predsjednik organizacije obitelji zarobljenih poginulih branitelja nestalih civila RS-a Nediljko Mitrović. On je rekao da su Bramercu prenijeli oštro negodovanje zbog rada suda i tužiteljstva BiH na procesuiranju ratnih zločina nad Srbima i traženju nestalih Srba, Instituta za nestale osobe BiH, Vijeća ministara, ali i drugih institucija. 8 žrtava iz proteklog rata identificirano je danas u Tuzli. Riječ je o žrtvama bošnjačke nacionalnosti ubijenim 95. godine tijekom genocida u Srebrenici i jednoj žrtvi koja je ubijena 93. na području Zvornika. Najmlađa identificirana žrtva je malodobni Nijaz Burić koji je imao 17 godina kada je ubijen, a posmrtni ostaci pronađeni su u masovnoj grobnici Kamenica na području Zvornika. A inače u memorialnom centru i šehidskom mezarju Veljaci kod Bratunca danas je klanjana 10. kolektivna dženaza, obavljen je ukop 13 žrtava zločina počinjenih nad bošnjačkim civilima Bratunca 1992. godine. Među tijelima sahranjenih civila koji su život izgubili tokom 1992. godine u Bratuncu bilo je i tijelo 17-godišnjeg Hasmira Salihovića koji je najmlađa žrtva koju je danas klanjana dženaza. Tuga je, žalost, bol, 20 godina, naša sam ga nisam ukopao. Teško mi je, teško. Šta agresor uradiš, ubiše ga u kući, zapališe, nisu mogli da završe DNK. Od ovog zločina su prošle 24 godine, a snažna osjećanja ne jenjavaju. Sa današnjeg obilježavanja poslane su snažne poruke. Jedina poruka sa ovog mjesta može biti da u ovoj zemlji oni koji su odgovorni za ratni zločin trebaju odgovarati i da trebamo izgrađivati Bosnu i Hercegovinu za budućnost svih njenih građana. U memorialnom centru Veljaci do sada je sahranjeno 296 žrtava. Tima Delić je svoja dva sina i supruga sahranila na prvoj dženazi na ovom šehidskom mezarju. Sa trojicu su ih pobili u školi u Karadžić, gdje su mi sinovi završili osnovnu školu, gdje sam godinama išla na roditeljske sastanke. Teško je to pričati, ali nisam mogla pomisliti da se tako nešto desiti. Otišla bi prije na godinu dana i odvela svoju djecu kad bi hljeba prosila. Vjerujte da je tako bilo.
Ali ne, hajde, nisam nikom ništa činila i oni jadni viću, nismo mama nikom ništa uradili. Danas Tima živi sama. Kako kaže, svaki dan započinje na balkonu svoje kuće koji gleda na mezarje veljaci. Nekad mi dođe, ne mogu izaći iz kuće. Ne mogu, jednostavno ne mereš više dođeti da ne mereš ni pričat ni s kim, ni da... Ne znam, ni ja više, ne mogu da, nisam pametna više. Ali eto, opet, onda me opet okrenem se, kažem, pa Bože, šta ću, ti si jedini koji ćeš svakoga, koji će svako doći na ispit bar kod tebe. Ja to vjerujem i hoće. Stiće ga Božja kazna kad se bude najmanje nadu. Prije kolektivne dženaze koju je predvodio Husein Efendija Kavazović, reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, predstavnici udruženja Žene Podrinja posjetili su mjesta gdje su njihovi najmiliji ubijeni. Tokom 1992. godine na području opštine Bratunac ubijena su 603 Bošnjaka. Ratni pomoćnik ministra unutarnjih poslova Hrvatske Tomislav Merčep nepravomoćno osuđen na 5 godina i 6 mjeseci zatvora jer nije spriječio ratni zločin u Pakračkoj Poljani. S obzirom na to da je kazna veća od 5 godina, odmah nakon izricanja presuda automatski je odveden iza rešetaka. Izricanje presude pratila Vanja Kranic. 5 godina i 6 mjeseci. I to zato što je, kako je zaključio sud, dao prešutno odobrenje postrojbi poznatoj kao Merčepovci za zvjerske pljačke, mučenja i ubojstva Srba u Pakračkoj Poljani. Oni koji su to činili znali su da vi na tako nešto nećete reagirati. Iako na papiru to nije bio, sud ipak nije povjerovao Merčepu da on tim postrojbama nije zapovjedao. Svjedoci su govorili drukčije, a i sam se Merčep, dodao je sudac Majerović, o tome tada hvalio novinarima u intervjuima. I da ste, kako sam rekao, reagirali na prve događaje, niti sve ovo dalje se ne bi dešavalo i hrvatska povijest bi jednim dijelom izgledala bitno drugačije. Vi ste svojom pasivnošću i nerazumijevanjem tog zla potpuno svjesno ostali na potpuno pogrešnoj strani hrvatske povijesti. Merčepovci su prema optužnici na području Kutine, Zagreba i Pakraca od 52 uhićenih ubili 43. Troje se još uvijek smatra nestalima, dok je šestero preživjelo mučenja. Oni su i svjedočili na ovom suđenju. Nevjerojatno je kako su se neke osobe skrivale iza odora i znakovlja hrvatske policije i umjesto da su se kao većina pripadnika te postrojbe pošteno i teško i krvavo borili za svoju domovinu, oni su to vrijeme koristili da bi bezočno krali, otimali, neljudski mrcvarili ljude, ubijali potpuno iracionalno i žene i muškarce i stare i mlade. Takvim postupanjem koje vi niste spriječili, a morali ste i mogli ste, počinjena je nemjerljiva šteta i oštećenim osobama, njihovim porodicama i bačeno je blato u lice hrvatske policije i države. Svaki zločin za sebe bio je katastrofa, nekoliko je puta istaknuo sudac koji je govorio i obitelji Zec koji je poistovjetio sa zločinima neprijateljskih snaga. Suđenje je bilo maratonsko, trajalo je više od 4 godine, više od 150 svjedoka je svjedočilo. A s obzirom da je kazna veća od 5 godina, Tomislav Merčep pravomoćnost presude čekat će u zatvoru, pa je ravno iz sudnice odveden u Remetinec. Vi ćete pričekati tu, gospodine Merčep. Vrhovnom sudu se mogu obratiti i Merčepova obrana, ali i tužiteljstvo. Sud je pogrešio kad je ustanovio svojstvo Tomislava Merčepa kao faktičnog zapovjednika postrojbe na Pakračkoj Poljani i temeljem toga je donio ovakvu odluku, naravno da ćemo se žaliti. Državno odvjetništvo je zadovoljno činjenicom da je optuženik presuđen za kazneno djelo stavljeno mu na teret. Presuđen je za veliku većinu događaja i oštećenika, mislim oko 4/5. Kada primimo pismeni otpravak presude, vidjet ćemo u pogledu ovih koji su oslobođeni jasno razmotriti samu sankciju, odnosno kaznu. Više od 20 godina od ratnih zločina pala je tako i nepravomoćna presuda po zapovjednoj odgovornosti, a zagrebački sud istaknuo je i da su neki Merčepovci odgovarali za svoja zlodjela, dok su se neki izvukli. Ali da je ostala jedna grupa zločina koji nisu bili predmet ni ove optužnice, ni ovog postupka, a povezuju se s faktičnim zapovjedništvom Tomislava Merčepa, riječ je o zločinima počinjenim na srpskim civilima u Vukovaru. Dokumenta pak ponovno ističe kako i toliko godina nakon rata svjedoci još uvijek osjećaju strah od iskazivanja, osobito u lokalnim sredinama gdje svjedoci žive i gdje je zločin počinjen. Vanja Kranic, N1, Zagreb. U Hrvatskoj je danas glavna tema odluka vlade o rasprodaji državne imovine. Sada slikom idemo uživo do Zagreba gdje je naša reporterka Nikolina Zavišić. Nikolina, što se to od državne imovine prodaje i sa kojim ciljem?
Pa premijer Tihomir Orešković prije same sjednice vlade održao je izvanrednu konferenciju za medije. Glavni cilj te konferencije zapravo je bio da popravi političku štetu zbog jučerašnje odluke. Odnosno, jučer je vlada na telefonskoj sjednici doslovno ispod stola skinula s popisa strateških poduzeća, poduzeća od popisa posebnog interesa 8 tvrtki. Među njima su Veliki Končar, Croatia Airlines, Croatia Osiguranje, Podravka, AC Marine. Premijer Tihomir Orešković je rekao je da je njegov cilj da svima bude dobro i da će svima biti dobro, odnosno da on želi prodajom jednog dijela tih poduzeća zapravo zaraditi 200 milijuna eura i za taj iznos smanjiti hrvatski javni dug. Na taj način poslati poruku kreditnim agencijama da dignu hrvatski kreditni rejting, što će u konačnici smanjiti kamate na dugovanja. Premijer Tihomir Orešković nekoliko je puta rekao da je on direktor financija, pa poslušajte u izjavi kako će poduzeća prodati i koliko će od njih uprihoditi. Nećemo prodati sve što ste bili na taj list. Promijenili smo i stavili smo nekoliko firme na taj list, tako da možemo nekakve procese ubrzati. Okay? A glavna poruka, i tu ću spomenuti par firme koje ćemo naći ovi 200 miliona, na list ćete biti, danas smo to je u DUDI smo pokrenuli, Končar će biti nekakvi 25%, ćemo gledati da ćemo prodati Sunčani Hvar, to je nekakvi 17, ja bih rekao, miliona eura. Končar, neću to opet, je tu nekakve opet na burzi, neki 46 miliona eura. Imamo isto tako Utelstat, to je jedan satelit koji smo dobili natrag, to ćemo prodati, to je 30 miliona eura. I na kraju to ćemo pokrenuti drugi tjedan Croatia Osiguranje, koje svi znate da tu država drži, mislim, nekakvi 30%. Što nama je bi rekao nije u interesu, ja bi rađe iskoristio taj novac da možemo opet isplatiti dug i opet to što sam već komentirao, pojačati naš kreditni rating. To je tu negdje 200 milijuna eura koje sam spomenuo. Kao što ste čuli, na premijerovoj listi ne nalaze se dva poduzeća zbog kojih se u Hrvatskoj zadnja 24 sata digla najveća buka. To su Podravka i AC Marine. Kada je u pitanju Podravka, premijer je rekao da i prodaja Podravke nije u igri, no isto tako je pomenuo da su mirovinski fondovi zainteresirani, pa se to može protumačiti da zapravo premijer namjerava prodati svoj udio u Podravci, udio države mirovinskim fondovima i na neki način obrazložiti to da će to ionako ostati u hrvatskim rukama. S AC Marinama situacija je puno kompliciranija, čak se priča da je posjet turskog predsjednika Erdoana nedavni Hrvatskoj zapravo bio s tim ciljem da Turska preuzme AC Marine. Danas su bile vrlo burne reakcije, čak iz vladajuće koalicije, neke stranke vladajuće koalicije su premijeru poručili da ni jedan zastupnik koji dolazi iz tog obalnog juga Hrvatske neće za to dići ruke. O rasprodaji državne imovine iz Zagreba izvijestila Nikolina Zavišić. Filmom Woodya Allena Cafe Associate sinoć je otvoren 69. filmski festival u Cannesu. Za Zlatnu palmu se pod pojačanim mjerama sigurnosti ove godine natječe 21 film, među kojima će najboljeg odabrati žiri pod predsjedanjem Georgea Millera. Na festivale su pristigle mnogobrojne zvijezde, među kojima su George Clooney, Julia Roberts i Jodie Foster, koji predstavljaju novi film Money Monster. Mnogo se govori o politici, pa je tako Clooney na predstavljanju filma rekao da Donald Trump neće postati američki predsjednik. Sjedinjene Države, kaže, neće biti vođene strahom od muslimana i useljenika. On osobno kaže, nema ambicije u politici. Nemam interesa ući u politiku, no silno me zanima podrška ljudima u koje vjerujem, što sam i radio prije nego sam postao glumac. Ali ponavljam, nemam želju ikad biti izabran za neku funkciju u vlasti. Mislim da mogu potaknuti veće promjene sa stvarima koje sada radim. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine jučer je dobila novog izbornika. To je trener Zagrebačke Cibone Damir Mulaomerović. Mulaomerović rođen je u Tuzli gdje je u dresu Slobode započeo svoju profesionalnu košarkašku karijeru. Kao igrač nastupao je za reprezentaciju Hrvatske sa kojom je nastupio i na olimpijskim igrama u Atlanti te na nekoliko europskih prvenstava. Predsjednik Košarkaškog saveza BiH Aleksandar Fulurija
Za N1 je komentirao navode o eventualnom povratku NBA igrača Nurkića i Taletovića u BH reprezentaciju te različite reakcije javnosti na izbor novog izbornika. Kontaktirali smo i Nihada Đedovića te Mirzu Taletovića, košarkaše koji trenutačno ne igraju za reprezentaciju, ali nisu željeli komentirati svoj eventualni povratak. Ovo nisu bili predlozi članova upravnog odbora. Ovo su bila tri predloga od stručnog savjeta tijela Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine, znači stručni ljudi koji su odlučili da to budu ta tri kandidata. I po našem mišljenju bilo kod ova tri kandidata da je izabran, da bi bilo dobro rješenje. Voljom upravnog odbora je određen gospodin Mula Omerović da bude selektor. Ja mu čestitam i nadam se da ćemo napraviti onaj rezultat koji se očekuje od sadašnjeg, od selektora reprezentacije Bosne i Hercegovine, a to je plasman na europsko prvenstvo. Konkretno imamo informaciju da će oba dva naša igrača, i gospodin Nurkić i gospodin Taletović, igrati za reprezentaciju, ali to je pitanje već za selektora. Akademik Božidar Matić, istaknuti znanstvenik, dugogodišnji predsjednik Akademije nauka i umjetnosti BiH, preminuo je u 79. godini u Sarajevu. Dobitnik je više uglednih domaćih i stranih društvenih i profesionalnih priznanja, a nekoliko inozemnih sveučilišta dodijelilo mu je zvanje počasnog doktora. Od 99. godine Matić je obavljao funkciju predsjednika Akademije nauke i umjetnosti BiH, a od 22. veljače do 18. srpnja 2001. godine bio je predsjedatelj Vijeća ministra naše zemlje. Biće sahranjen 14. svibnja u 12:45 na gradskom groblju Bare. Komemoracijska sjednica održat će se istoga dana u 10:30 u Akademiji nauka i umjetnosti BiH u Sarajevu. I na kraju, vremenska prognoza. Dobar večer. Nakon još jednog uglavnom oblačnog i kišovitog dana, preko naših krajeva premještao se frontalni poremećaj, a s njime je u jugozapadnoj struji stizao ovaj vlažan i nestabilan zrak. Ipak, prema večeri kiša je sa sjeverozapada postupno prestajala, a tijekom noći će se u većem dijelu zemlje i oblaci izdizati. Tmurnije će se zadržati u zapadnim, te prije svega u južnim predjelima, gdje mjestimice još može pasti i malo kiše. Zatim, tijekom sutrašnjeg dana, promjenjivije i nestabilnije u Hercegovini, gdje lokalno može biti izraženijih pljuskova praćenih grmljavinom. Tek nešto sjevernije uz manje oblaka, povremeno i više sunca, no ne smije se isključiti mogućnost da uz poslijepodnevni porast na oblake padne i vrlo malo kiše, no samo zanemarivo. Što se vjetra tiče, puhaće većinom umjeren, sredinom dana i jak jugozapadnjak i jugo. Najniže temperature iduće noći uglavnom oko 10-11 stupnjeva, te rijetko gdje u gorju i kotlinama nešto niže od toga. Najviše dnevne temperature bit će većinom između 19 i 22 stupnja i to u cijeloj zemlji. Iako manje nego danas, ciklona će i sutra utjecati na osjećaj neugode kod većine ljudi, prije svega na jugu. Stoga su mogući umor, razdražljivost i problemi sa snom. Promjenjivo i nestabilno nastavit će se i za vikend, povremeno uz pljuskove, sredinom dana i grmljavinu izgledniju na jugu. No češće i obilnije oborine očekujemo upravo u nedjelju, osobito u Krajini i Hercegovini, i temperature okretanjem vjetra na sjeverni u Bosni osjetno niže. Tek nešto stabilnije uz povremeno više sunca bit će u drugom dijelu ponedjeljka, ali zadržat će se svježe, posebice ujutro. Toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri. Gledali ste Dnevnik, pratite nas na našem portalu n1info.com kao i na društvenim mrežama. Ostanite uz N1 do Dnevnika u 22 sata. Lijep pozdrav!